Pozdrav ekipa, evo pozdravljam vas iz muzeja Belišće. Završuje prvi dan Belišćanske zlatne jeseni i prvi dan besplatnog ulaza u muzej, upada u muzej. Bila je dosta dobra posjećenost, vidjet ćete u nastavku da ništa, ama baš ništa ne boli dolazak u muzej, a toga su svjesni i naši današnji posjetitelji. A sada ćete vidjeti jedan detalj iz muzeja, a to je broj stanovnika prije tih stotinjak i više godina. I svi vi koji dođete danas od 14 do 20 sati, znači od 14 do 20 sati povodom Belišćanske zlatne jeseni, svi vi koji besplatno upadnete u muzej, imamo znači besplatan ulaz, uživat ćete između ostaloga i u ovom detalju. Vidimo se, pozdrav!